Naručili smo studiju kvalitete zraka u gradu Zaprešiću. Tijekom noći i rano jutarnjih sati dobili smo podatke da je kvaliteta zraka mjerena na tri lokacije u urbanom dijelu grada Zaprešića uz osnovne škole i u urbanom dijelu grada koji se zove Kalamirije, najbliže požarištu, da je kvaliteta zraka dobra, odlična. Jako je bila zahtjevna intervencija, što ste mogli vidjeti po onome crnome dimu koji je jučer izgarao. Danas, evo vidite, iza mene taj dim je promijenio boju, odnosno ovo je samo isparavanje. Ne mogu reći da je intervencija privedena kraju, da je gotova, jer plastične mase, a i ovaj vjetar nam baš malo to otežava. Drugo što nam otežava je sam objekat koji prijeti urušavanjem u jednom dijelu, pa ne možemo dovoditi ljudske živote u opasnost. Više detalja zna naša Marina Barukčić koja se nalazi u Zaprešiću. Marina, kada bi požar mogao biti potpuno ugašen i mogu li se građani sigurno kretati Zaprešićem i okolicom? Pitanje je kada će požar biti doista potpunosti ugašen jer se radi o plastici, a kažu da plastika jako dugo gori, vrlo se teško gasi. Ako je suditi požaru koji se dogodio u Osijeku prošle godine također kada je gorjela plastika, više od dva dana je gašen taj požar u potpunosti, a neugodan miris osjetio se i više dana. Tako je i ovdje, neugodan miris je prilično izražen u neposrednoj blizini požarišta. Kuće u blizini su napuštene, prozori su zatvoreni, rolete su spuštene, nema baš nikoga, iako danas kažu da nakon što je požar stabiliziran na nekih 10% u odnosu kakav je bio noćas, da je i kakvoća, kvaliteta zraka znatno bolja, pa tako govore, dobra do odlična, ali zapravo se još uvijek čekaju konkretni rezultati nastavnog Zavoda za javno zdravstvo Andrija Štampar. Dakle, preporuke su noćas bile da svi zatvore prozore, da ne izlaze van, a danas već kažu možete otvoriti prozore, ali ako ste alergični nemojte, ako ste u blizini onda donosite maske. Djeca smiju ići u školu, smiju ići u vrtiće, ali se ipak ne preporučuje boravak na otvorenom. Ljudi u Zaprešiću ne osjete tako strašno ovaj neugodni miris, ali kada na mahove zapuhne vjetar, tada se itekako osjeti. Ljudi su, djeluju prilično stabilno, nisu zabrinuti, ali ipak pogotovo ljudi koji imaju alergije i ljudi s djecom pokušavaju napustiti područje Zaprešića, ali se miris neugodni osjeti čak i na zapadnom dijelu grada Zagreba. Zaprešić je 5 minuta vožnje od grada Zagreba, tako da kada dođu danas rezultati kvalitete zraka, očekuju se rezultati za Zaprešić, ali i za grad Zagreb i zapadni dio. Kada je u pitanju vlasnica, kada su u pitanju vlasnici ovog postrojenja koje je gorjelo i koje još uvijek gori, tvrtka Ecoflor, samo se kratko priopćenjem oglasila da sudjeluju u očevidu, da surađuju sa vlastima, naglašavaju da nitko nije ozlijeđen i da će se oglasiti tek kasnije kada se utvrdi koji bi mogao biti uzrok ovog velikog požara. Postavljalo se pitanje je li ova tvrtka imala hidrante u neposrednoj blizini ili unutra, što bi morala s obzirom da je tako veliko postrojenje sa plastičnim otpadom. Ispostavilo se da ipak nisu imali hidrante, ali da ih je bilo dovoljno u okolici ili ovdje i željeznički kolodvor, te da vatrogasci ipak nisu imali prevelikih problema sa time. Ističu velike napore 200 vatrogasaca tijekom noći i da se ovako veliki požar zapravo vrlo uspješno stabilizirao u samo 7-8 sati noćnog rada i da je to veliki uspjeh, to sve ističu za sada. Koliko će dugo trajati, dakle, još ne znamo, kakvoća zraka je još uvijek upitna, premda svi umiruju građane i govore da je sigurno kretati se po gradu Zaprešiću, a u neposrednoj blizini su obavezne maske. Marina, hvala ti lijepa za sve ove informacije iz Zaprešića.